U organizaciji udruge za rekreativno, cestovno i planinsko trčanje danas je od Korza do Migelovaca i natrag održan 6. tradicionalni brodski polumaraton. Prije samog polumaratona održana je utrka građana na kojoj se prijavilo 25 trkača koji su istrčali dionicu na 3000 metara, a prvo mjesto pripalo je Luki Kneževiću, članu atletskog kluba Marsonija. Pobijedio sam u utrci građana, premda nije baš bilo jednostavno, zbog toga što sam jučer nastupio na Danu Europe u Zagrebu i osvojio sam 5. mjesto u konkurenciji 150 trkača. Pa nije bilo teško, konkurencija nije baš bila nekakva, vruće je bilo svakako, ali uspio sam izdržati. Na polumaratonu se prijavilo ukupno 80 trkača iz Austrije, Slovenije, Mađarske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i jedan trkač s afričkog kontinenta. Također je nastupilo i 12 parova u štafeti. Od početka polumaratona odvojio se prvi favorit Erkola Ašenafija iz Etiopije, koji je, kako je utrka odmicala, stvarao sve veću prednost, te je u cilju ostvario vrijeme od 1:09:05, što je novi rekord na svih 6 do sada održanih polumaratona. Drugi je bio Mađar Žolt Benedek, a treći njegov sunarodnjak Avar Peter Agosta. Trčao sam i ranije, u subotu sam trčao 24 km, a možda ću baš danas dobro trčati. Zato jer je i samo natjecanje jako dobro. Malo sam umoran, a i vrlo je vruće. Kod žena je prva ciljem prošla Marijana Lukić iz Apatina s vremenom 1:22:30. Druga je bila prošlogodišnja pobjednica Ida Šurbek iz Slovenije, a treća Mađarica Andrea Der. Na početku sam imala osjećaj da sam toliko moćna, da mi lagano ide, da nemam problema, međutim kad smo se okrenuli, sve teže i teže, sve toplije i toplije, tako da sad mi je drago da sam izgurala i uspjela sam pobijediti. Svaki put mi je drago doći za Slavonski Brod, u Hrvatskoj mi je najdraži, najlepši grad. Atletskom klubu Apatin pripao je naslov u štafeti u kojoj su bili Goran Čegar i Zdravko Mišović. Drugi su bili Osječani Milenko Tomas i Dalibor Pavić, dok je treće mjesto pripalo hrvatskoj vojnoj reprezentaciji u sastavu Zagrepčanin Robert Španić i Brođanin Mario Tisauer. Slavonski Brod je naš drag grad, gdje dolazimo stalno, imamo dosta prijatelja i ova pobjeda ovako jedan šlag na tortu, pogotovo Marijana kad je pobjedila i mi u štafeti mislim da smo postigli pravi uspjeh. Ne propuštamo, svake godine smo tu ovdje, ovo nam je trka redovito u kalendaru, tako da drago dolazimo ovdje i mislim da ćemo i narednom periodu uvek posjećivati Slavonski Brod, jer stvarno Slavonski Brod ima jako lepu trku i zaslužuje pažnju. Po prvi put se natjecalo i u kategoriji invalida, a najbolji je bio Brođanin Mato Mikojević. Sama utrka, kao i organizacija, unatoč vrućem vremenu, protekla je bez ikakvih problema.